Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti Mreže TV. Povodom 15. obljetnice rada Centra za pružanje usluga u zajednici Mali dom, gradonačelnik Tomislav Tomašević i zamjenica gradonačelnika Danijela Dolenec u Badalićevoj su ulici u Zagrebu svečano otvorili novu uređenu podružnicu za pružanje usluga odraslim osobama s invaliditetom, starijima od 21 godinu. Gradonačelnik Tomašević istaknuo je važnost otvaranja novih dnevnih centara poput ovog koji će značajno doprinijeti poboljšanju kvalitete života osoba s višestrukim teškoćama. Grad Zagreb osigurao je 550 tisuća eura za renovaciju i opremanje prostora te nabavu novih vozila za potrebe centra. U Zagrebu je otvorena novo uređena podružnica Centra za pružanje usluga u zajednici Mali dom. Riječ je o dnevnom centru za rehabilitaciju djece i mladeži s oštećenjima vida i drugim višestrukim oštećenjima. Ravnateljica Malog doma Tatjana Petrović-Sladetić istaknula je kako je prostor mali, ali je veliki, jer skida teret s leđa 20 obitelji koji do sada nisu znali što kada im dijete navrši 21 godinu života. Danas otvaramo podružnicu. Znači, u stvari to je jedan novi korak za Mali dom. Podružnica za odrasle osobe, u stvari to je novitet uslugama koje sad Mali dom nudi. I radi se u stvari o našim korisnicima, odnosno obiteljima korisnika koji uz oštećenje vida, znači da li je to slabovidnost, sljepoća ili cerebralno oštećenje vida, imaju pridružene poteškoće kao što su gluhoća, tjelesne poteškoće i intelektualne poteškoće i često pridružene još sa raznim kroničnim bolestima kao što su epilepsija, kao što su refluksi i druge respiratorne poteškoće. Mi danas u stvari obilježavamo ne samo otvaranje podružnice nego i 15 godina u stvari rada ove ustanove kao Mali dom. Centar je naš život, a ovo što ste nam omogućili je život naše djece i ne može se svesti u svega par rečenica, poručila je u emotivnom obraćanju jedna od majki korisnica Malog doma Danijela Horvat. Ovaj centar je naš život, ovo što ste nam omogućili je život naše djece, ne može se svesti u par rečenica. Pa ću ja zato iskoristiti priliku i zahvaliti se nama izuzetno važnim ljudima, prije svega našem gradonačelniku i cijelom timu u gradskom uredu koji su nesebično ne očkrinuli nego otvorili nam svoja vrata, toplo i srdačno nas primili i saslušali. Ne samo saslušali, što su nas htjeli čuti, što su prepoznali problem, što su prepoznali naše potrebe i ne samo prepoznali, nego promptno krenuli djelovati, odnosno raditi da se ti problemi riješe. Dakle, ova cijela priča je jedna, usuđujem se reći, bajka. U tako kratkom vremenu da je bilo moguće izrealizirati ovako veliki projekt. Za 2024. godinu je za 80% povećan proračun za osobe s invaliditetom u gradu Zagrebu. Bez tako velikog financijskog iskoraka ne bi bilo ovakvih kapitalnih investicija i boljih uvjeta za radnike u socijalnim ustanovama, rekao je gradonačelnik Tomislav Tomašević. Evo, ja sam još jednom ponosan. I to je cijeli gradski ured za socijalnu zaštitu zna i cijela gradska uprava da smo, ja vjerujem, i radi ovakvih projekata proglašeni Europskom prijestolnicom inkluzije i raznolikosti za 24. godinu. Znači, tu smo ostavili iza sebe 70 europskih gradova i regija koji su se prijavili. To nije lako i to nije mala stvar, to je ogroman uspjeh za grad Zagreb. Naravno da već dugo vremena postoje dobre socijalne politike u gradu Zagrebu, ja ne želim preuzimati zasluge za sve ono dobro što postoje od prije, nego sam uvijek govorio, sve ono što postoje dobro od prije ćemo nastaviti i na to ćemo nadograđivati da bude još bolje. I u tom smislu, evo, stvarno, prema podacima Europske komisije, ovo je možda zanimljivo i za javnost i za medije, već godinama zapravo je Zagreb među 10% najboljih regija u EU po rezultatima i po politikama borbe protiv siromaštva. I tu smo, zapravo kad se gleda i socijalno isključeno siromaštvo, puno smo bolji od prosjeka Hrvatske i nas će tako i biti, ali u svakom slučaju vjerujem i da će prosjek u Hrvatskoj biti sve bolji i bolji, jer i to je isto cilj, ne samo da Zagreb bude otok u Hrvatskoj, nego da svi zapravo težimo sa još boljim rezultatima. I ono što isto tako je činjenica, bez čega ovog ne bi bilo, jest da je za 24. godinu za 80% povećan proračun za osobe s invaliditetom. Znači, bez takvog ogromnog financijskog iskoraka, to nije 10%, to nije 20%, to je 80%. Ne bi bilo ni ovih kapitalnih investicija, ne bi bilo i
ono što isto znate, i boljih uvjeta za radnike u našim socijalnim ustanovama. Ovdje su brojni ravnatelji i ravnateljice naših socijalnih ustanova koje isto tako pozdravljam, koje isto rade velike iskorake, svako od njih, svako od tih ustanova radi ogromne iskorake, tako da vjerujem da ćemo biti još bolji u ovim rezultatima naših socijalnih politika i kad govorimo o inkluziji i kad govorimo o raznolikosti. Mali dom uskoro će otvoriti svoju podružnicu i na Zagrebačkom Velesajmu, koja će se fokusirati na rad s najmlađima, te djecom s višestrukim teškoćama u razvoju. Dodijeljena su i javna priznanja članovima vatrogasne zajednice grada Svete Nedjelje, pripadnicima dobrovoljnih vatrogasnih društava, te trima građanima za pružanje pomoći uslijed nesreće pada aviona krajem svibnja na području toga grada. Grad Sveta Nedjelja prepoznao je angažman brojnih pripadnika vatrogasnih snaga, ali i građana u intervencijama prilikom pada aviona Cessna. Gradonačelnik Svete Nedjelje Dario Zurovec iznimno je zahvalan za njihov doprinos u intervenciji. Dokle god imamo ovakve ljude, ovakve vatrogasce, ali vatrogaskinja, mislim da se imamo čime ponositi, imamo kvalitetne ljude koji uistinu puno rade za ovaj grad, puno su se predali i što je najbolje, oni su isto tako aktivni i kod drugih gradova, pogotovo sad tijekom ljetne sezone koja je praktički sada netom završila, isto su bili na dosta dislokacija, tako da imamo ih razloga za nagraditi za jako puno toga. Gradonačelnik Zurovec poručio je i kako vatrogasne snage, ali i građani koji su pomogli u spašavanju civila u avionu Cessna, svakako predstavljaju ponos grada Svete Nedjelje. Ovo je bila jedna uistinu iznenadna situacija i na dosta, mogu reći, nezgodnoj poziciji. No evo, uz pomoć vrlo vrijednih i vrlo požrtvovnih, mogu reći, civila, znači ljudi koji su se našli tamo na licu mjesta, ali i vatrogasaca, evo, uspjelo se intervenirati pravovremeno i pravodobno, čak u vrlo, vrlo, mogu reći, otežanim uvjetima, tako da to je definitivno na ponos cijelog ovog grada. Avion Cessna srušio se upravo na dan grada Svete Nedjelje, kada su brojni pripadnici vatrogasnih snaga bili u centru grada. S obzirom da je ovo bila jedna izvanredna i Bog me vrlo, vrlo ovako interesantna, blago rečeno, intervencija, odlučili smo svima dati priznanje jer to se ne događa svaki dan. I baš zbog toga što je bilo neobično, što su bili uvjeti takvi da nam se taman potrefio dan grada, to se dosta bilo dežurno i oko javnog događanja i oko javnog okupljanja. Vi ste svejedno tu nesebično išli pomoći ljudima i zbog toga vam se moram prvenstveno zahvaliti, a na koncu konca, evo, mogu reći da osim što vam se moram zahvaliti na toj intervenciji, moram se zahvaliti na svemu što inače radite za ovaj grad. Ne postoji, ja mislim, situacija, ne postoji događaj, ne postoji moment praktički da vas ljudi ne nazovu ili da vas mi ne nazovemo, a da vi niste ovdje tu prisutni ili da nam ne pomognete. Nagrade i priznanja su tako uručene članovima dobrovoljnih vatrogasnih društava, DVD-u Rakitje, DVD-u Kerestinec, DVD-u Sveta Nedjelja te DVD-u Strmec. Priznanja su uručena i članovima vatrogasne zajednice grada Svete Nedjelje, a njen zapovjednik Ivan Štimac opisao je kako je točno protekla akcija. Pa evo 25.5. je pao avion na području Svete Nedjelje. Tu smo, znači, zaprimili dojavu o padu aviona i uputili smo sve raspoložive snage na mjesto događaja. Odazvalo se 27 vatrogasaca sa 7 vozila i vrlo brzo smo sa zajedničkim snagama iz grada Zagreba i susjednog Gramstuplika i Gorskom službom spašavanja pronašli, nakon potrage terena, pronašli avion i unesrećene osobe. Pripadnici vatrogasne zajednice grada Svete Nedjelje uvijek su spremni intervenirati i pružiti pomoć u nepredvidivim situacijama. Spremni smo uvijek na iznenade situacije. Mi u pravilu imamo kod profesionalne postrojbe minutu da iziđemo na vatrogasnu intervenciju, bilo kakva da je ona da je, bilo radilo se o požaru ili o nekoj tehničkoj intervenciji. A oprema i vozila koje imamo i koju stalno nabavljamo novu, da mi tome i služi, da to što prije i odradimo. Na mjesto intervencije je došao i županijski vatrogasni zapovjednik i uz pomoć njega i svih ostalih zapovjednika smo se organizirali da što prije krene potraga i da se što prije osobe pronađu. Bilo je to u gustoj šumi, znali smo otprilike gdje, ali nismo znali točnu lokaciju jer je vidljivost bila kroz tu gustu šumu jako mala, tako da je veliki broj ljudi je bio angažiran u tome i uz pomoć zračnih snaga se to je rješilo. Upravo adekvatna opremljenost vatrogasnih snaga ključna je kako bi intervencije završile s najboljim mogućim ishodom.
Opremljeni smo, da, i evo i danas smo zaprimili još jedno novo vozilo koje će za dva dana biti svečana pirobopredaja s gradonačelnikom i za dva mjeseca je planirana isporuka novog navalnog vozila, tako da je opremljeni smo jako dobro i iz godine u godinu se sve više oprema. Priznanja su uručena i građanima Svete Nedelje, Nikoli Horvatinčiću, Mišelu Čamiću te Alenu Cepiću, koji su nesebično pružili pomoć unesrećenima. U ulici, znači, gdje pao avion, tamo sam ja bio doma i smo ja i prijatelj otišli ga tražiti sa hitnom pomoći. Vodili smo hitnu pomoć i u šumi smo naišli na policajca i to je to, nikog drugog nije bilo. Jedino kad smo došli tamo, onda su bili, već vatrogasci su bili tamo, bila je i specijalna postrojba Lučko i bili su i policajci i bili su još neki civili i tako. Gradonačelnik Surovec se nada kako će u Svetoj Nedelji biti što manje potrebe za ovakvim intervencijama, iako priželjkuje i da će u budućnosti imati priliku odlikovati pripadnike vatrogasnih snaga. U Velikoj Ludini predstavljen je projekt izgradnje prve sportske dvorane u toj Sisačko-moslavačkoj općini, a koji ujedno predstavlja važan korak prema održivom razvoju turizma i sporta u regiji, potičući ekonomski rast te promovirajući zdrav i aktivan način života. U Velikoj Ludini održana je konferencija za novinare povodom najave gradnje sportske dvorane, jednog od najvažnijih infrastrukturnih projekata za ovu općinu. Prije otprilike godinu dana općina Velika Ludina prijavila se na natječaj Ministarstva turizma i sporta za dodjelu bespovratnih sredstava. U tom natječaju općina je vidjela priliku za dobivanje bespovratnih europskih sredstava za gradnju sportske dvorane. Ovaj projekt je vrijedan 6.785.636 eura, od kojih su 6.153.769 euro bespovratna sredstva. Predstavlja ključnu investiciju u budućnosti našeg kraja, turizma i športa, a u konačnici i bolji život svih nas. Pa evo, možda je najbolje dočarati koliko je ovo za nas veliki projekat. Ovo je dakle najveći projekat u povijesti općine, daleko najveći. Evo, samo da znate koliko je to za našu općinu veliki projekat. Mi se njemu jako veselimo. Ali evo, i dugo ga planiramo. Dakle, mi smo 2018. godine učinili prvu bitnu stvar da bi došlo do ovog projekta, to kupili zemljište u samom centru Velike Ludne, dakle kupili smo jedno zemljište, nakon toga smo kupili još jedno zemljište, ali kad smo počeli crtati i projektirati, onda smo shvatili da to zemljište prvo nije dovoljno, pa smo onda se potrudili da proširimo to zemljište i da dobijemo dovoljno veliko gradilište za ovaj objekat. Projekt, koji uključuje i opremanje hostela za smještaj sportskih ekipa i posjetitelja, ima za cilj razvoj sportske infrastrukture, poboljšanje turističke ponude te promociju zdravog i aktivnog načina života. Jako mi je drago da zapravo sad vidimo rezultate i da vidimo da je novac usmjeren u turističke nerazvijene krajeve i da ćemo time zapravo postići ono što smo i reformom turizma i zamislili, a to je da više ne budemo samo prepoznatljiva destinacija po suncu i moru, nego da ćemo i u našim ostalim krajevima Lijepe naše imati turističke sadržaje koje mogu privući turiste, koji mogu ponuditi dodatni sadržaj, ali i da to sve skupa bude na korist lokalnom stanovništvu. Konferenciji je prisustvovao zamjenik župana Sisačko-moslavačke županije Mihael Jurić, koji je istaknuo važnost projekta za poboljšanje kvalitete života stanovnika te razvoj turizma i sporta u cijeloj regiji. Siguran sam da će i ova dvorana služiti u turističkom svrhe na način da je ovdje poznata jabuka Crvenika, početak berbe jabuka, nešto pandam volodarskim jesenima gdje se obilježava početak berbe groža. Ovdje u Velikoj Ludini su ponajveći nasadi jabuka na području Republike Hrvatske i obilježava se ta manifestacija. Siguran sam da će u budućnosti i ova dvorana služiti u tom kontekstu. Nakon ishođenja građevinske dozvole i potrebnih preradnji slijedi javna nabava za izbor izvođača radova, a sama gradnja trajat će 2 godine. Agencija lokalne demokracije Sisak predstavila je inicijativu za proglašenje Dana raznolikosti grada Siska. Planirane mjere bi trebale dodatno podržati i promovirati vrijednosti i jednakosti i različitosti u gradu. Dokument inicijative bit će uskoro dostupan građanima i donositeljima odluka, kako bi se o njemu otvoreno raspravljalo. Dan raznolikosti zamišljen je kao puno više od proslave različitih kultura,
koje čine jednu zajednicu. Riječ je o inicijativi kojom se želi poticati razumijevanje, poštovanje i zajedništvo među svim skupinama i pojedincima u Sisku. Činjenica je da smo shvatili još davno, osobito poslije potresa, koji mislim da svima nama bio okidač da si osvijestimo kako ćemo raditi, jer nismo imali više većina nas gdje raditi, neki još uvijek nemamo gdje, ili to nije ovoga sukladno nekakvim standardima kvalitete uopće za rada sa živim ljudima. I vi ovoga, imali smo tu potrebu odgovoriti na izazove društva. Mislim, znamo i sami da nam se društvo mijenja, dolaze novi problemi, novi izazovi, jednostavno svijet se mijenja i mi smo još ovoga prije nekih 3 godine tako počeli surađivati zajedno kroz neformalnu koordinaciju za integraciju, kako bi u principu skupili resurse svih nas koji nisu veliki. U ime organizacije uključenih u inicijativu, predsjednica Agencije lokalne demokracije Sisak predstavila je ciljeve inicijative koji su usmjereni na razvoj mjera kojima bi se u budućnosti dodatno podržale vrijednosti, jednakosti i različitosti u gradu. Svi mi koji pružamo određene usluge skupinama koje su ranjive, koje bez nas ovdje i dalje mnogi od njih ne bi mogli imati najosnovnija prava svoja. Znači, ovoga, u principu i mi svi smo ranjiva skupina. I tu nas smo imali poriv da mi osmislimo zajedno jedan projekt gdje bi išli u 3 smjera, gdje bi ojačali nas sami koji jedva preživljavamo, tako da kažemo, i ovoga da se mi zajedno okupimo, da naučimo kako da mi sve te naše izazove koje imamo i rješenja koja već znamo jer nam se nameću prirodno, kako ovoga mijenjati stvari u zajednici, da ojačamo kapacitete nas samih, da se mi osnažimo za to zagovaranje, suradnju, ali na transparentan način i uključivanjem svi. Sisak je, ističe Raužan, grad zreo za ovakvu inicijativu i ima inovacije u društvenom razvoju. Da bi mogao biti upravo prvi grad ne samo u Hrvatskoj, nego u cijeloj Europi koji upravo ima takav jedan dan, ali ne, znači ideja nije samo da se stavi ono datum, taj i taj, pa sad mi nešto slavimo, nego tu je znači cijeli set mjera sa ciljem, jer želimo podignuti svijest zajednice o važnostima kulturne raznolikosti i vrijednosti svakog pojedinca, bez obzira na rasu, seksualnu orijentaciju, dob, invaliditet ili spol. Proglašavanjem Dana raznolikosti želi se i potaknuti jedinstvo i okupiti različite skupine ljudi kroz različite događaje i aktivnosti kako bi se izgradilo međusobno poštovanje i razumijevanje, ujedno i kako bi se potaknulo promjenu i pozicioniralo Sisak kao vodeći grad u promicanju raznolikosti i inkluzivnosti. Nakon izložbe pod nazivom Kronika hrvatske gluposti, koja se održala 2019. godine u Muzeju Mimara, karikaturist Nik Titanik otvorio je samostalnu izložbu pod nazivom Mi Hrvati, upravo na mjestu gdje je imao i prvu samostalnu izložbu u Zagrebačkoj galeriji Vladimir Filakovac. Kao i do sada u njegovim karikaturama prevladava politika, ali i afere, a postavlja se pitanje znamo li se uistinu šaliti na vlastiti račun i živimo li u svijetu koji smo si priželjkivali. U Zagrebačkoj galeriji Vladimir Filakovac Narodnog sveučilišta Dubrava otvorena je samostalna izložba jednog od najpoznatijih hrvatskih karikaturista Nika Titanika pod nazivom Mi Hrvati. Riječ je o ukupno 18 do sada neviđenim karikaturama koje su nastale isključivo za ovu izložbu. Izložba koja se bavi 30-godišnjom povješću svih najvećih hrvatskih stereotipa koje smo svjedočili i koji dan danas svjedočimo u našem društvu. Jel? Znači, od konvertita političkih, šalteruša, uhljeba, velikih Hrvatina, s druge strane ideološkog spektra, radikalni ljevi, čari, Vok pokret, jel, ovoga, zlatna mladež, sponzoruše, kvazi influencerice, pomodarni mačci, internet ratnici,
pa moderni Hrvati, znači Nepalci, Filipinci, njih smo morali jel ubaciti. I karikaturalni prikaz, znači bivših predsjednika, predsjednice i sadašnjih predsjednika. Prvu samostalnu izložbu upravo imao u ovoj galeriji. 2009. godine, znači prije 15 godina. I tada izložba bila na neki način proročka. Ispunjavao je poznata remek djela i naših, ali i svjetskih autora. I zanimljivo da je taj tjedan tadašnji premijer Ivo Sanader dao ostavku i naprosto cijela izložba je dobila pomalo apokaliptični karakter. A ubrzo je uslijedila i recesija, nažalost. Ali evo, nadam se da se to neće, da se to neće dogoditi. Svečanom otvorenju uz gradonačelnika Zagreba Tomislava Tomaševića, gradonačelnika Svete Nedelje Darija Zurovca, nazočio je i predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović, koji je došao pogledati vlastitu karikaturu. Aktualni predsjednik je, što je premijer Plenković ga nazvao, bulijem, nasilnikom i to, tako da zapravo je on prikazan kao jedan ovako opak frajer, a pošto se ova izložba održava u Dubravi, mislim da će se jako dobro uklopiti i da će ga ekipa iz Dubrave prihvatiti kao svoje. Drago mi je što nas je sve obuhvatio unutar toga. Ja gledam njegove karikature i crteže i u biti tu kreativnost njegovu kroz vrlo ovako vedre i mogu reći i simpatične oči. Mislim da to ima naravno uvijek u svakoj šali, uvijek ima i pola istine, ponekad malo i više od pola te istine, pa se u principu čak i neki stvarni događaji samo pretoče u karikaturu. Tako da baš me zanima kako izgleda ova izložba, već sam bio u principu na nekoliko kad je god bilo tipa u Mimari, pa evo, baš me zanima kako to izgleda. Ja inače cijenim njegov rad, evo i dosta često i pratim i često se i nasmijem. Od ukupno 18 izloženih karikatura, 12 su portreti ključnih hrvatskih stereotipa, te karikature bivših predsjednika i sadašnjeg predsjednika. Mislim da niko neće imati problem prepoznat o čemu se radi na pojedinoj slici, prepoznat možda neki samog sebe u određenim detaljima, jel? I natjerat možda znači na osobnu neku introspekciju, a ovo je zamišljeno da se napravi introspekcija nas kao naroda i kao društva sa ciljem da postanemo bolji. Titanikove karikature kroz humor razotkrivaju političke, društvene i moralne slabosti hrvatskog društva, a djeluju kao svojevrstan društveni korektiv. Izložba će biti otvorena do 10. listopada 2024. godine, pružajući posjetiteljima priliku da se kroz smijeh i ironiju prisjete važnih društvenih trenutaka iz posljednjih desetljeća. Slijedi pregled kratkih vijesti. Novska, moj dom, naziv je nove mjere koju uvodi grad Novska, sve kako bi se potaknulo rješavanje stambenog pitanja mladih obitelji na području Novske. Zeleno svjetlo za uvođenje te nove mjere koja bi trebala pomoći mladim obiteljima da dođu do svog stambenog prostora dalo je Novljansko gradsko vijeće na posljednjoj sjednici. Detalje oko te nove mjere čelništvo Novske namjerava javnosti predstaviti i na konferenciji za novinare, ali i na samom natječaju koji bi uskoro trebao biti objavljen. Grad Bjelovar nastavlja s obnovom gradskih ulica. Zamjenik gradonačelnika grada Bjelovara Igor Brajdić te predsjednik mjesnog odbora Josip Galović sa sumještanima su tako obišli cestu u Patkovcu povodom početka radova na obnovi. Duljina ceste koja se obnavlja je oko 1000 metara, a ukupna vrijednost obnove iznosi oko 120.000 eura. U radove su uključeni uz novi sloj asfalta i radovi na odvodnji, iskop jaraka, sanacija postojećih i izgradnja novih propusta te izrada bankina. U Čazmi će se u četvrtak 19. rujna u 18 sati šetnjom od fontane na trgu Čazmanskog kaptola do medijama i nazad obilježiti Europski tjedan mobilnosti. Riječ je o aktivnosti koja se održava od 16. do 22. rujna u organizaciji Europske komisije, a sve s ciljem poticanja svijesti o potrebi akcije protiv zagađenja uzrokovanog povećanjem motoriziranog prometa u urbanim sredinama, a time i poboljša kvaliteta života građana. Gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček objavila je javni poziv za predlaganje programa javnih potreba u kulturi grada Siska za 2025. Javne potrebe u kulturi koje se sufinanciraju sredstvima proračuna grada Siska su djelatnosti, programi i projekti i aktivnosti i manifestacije u kulturi od interesa za grad Sisak. U skladu sa Zakonom o kulturnim vijećima i financiranju javnih potreba u kulturi, te kvalitetom predloženih programa,
Grad Sisak će u 2025. sufinancirati među ostalim programe iz područja glazbene i glazbeno-scenske umjetnosti, dramske i plesne umjetnosti, kulturno-umjetnički amaterizam, kao i međunarodnu kulturnu suradnju i mobilnost. Rok za dostavu prijedloga programa je do 21. listopada. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja večerašnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan ostatak večeri. Srdečan pozdrav!